U Glamočkom polju smjestilo se selo Mladeškovci u kojem je tek dvije povratničke porodice. Da bi opstali u surovim klimatskim uslovima, dugih jakih zima te kratkih i blagih ljeta, moraju raditi tokom cijele godine. Muške članove porodice Tica zatičemo u pojati dok šišaju ovce. Imamo svoje mašine, priključke, radimo, kosimo, sijemo, silažu, žito, šenicu, zob, svašta. Ko ti najviše pomaže? Pa da, ono, sin. Sin, nađemo nekoga i tako. Dođe ovaj sin iz Banja Luke i malo unuci i tako. Porodica Tica, ali i ostale stočare Glamočkog kraja često obiđe lokalni veterinar Vanja Perduh. Za svoj posao kaže da nije težak jer je od malena naučio da se druži sa ljudima. Iako je mogao da bira gdje da živi, odlučio je vratiti se, kako kaže, šatoru, jer mu je tu najljepše. Što se tiče mog radnog dana, sastoji se najviše od osjemenjavanja krava, liječenja, infekcija, mastitisa, tako i što se tiče preventivnih mjera i uzorkovanja krvi goveda na dijagnostike, znači bruceloze, leukoze, odnosno te mjere koje država propiše. I to je to što se tiče radnog dana. Ovako malo zasjedem sa ukućanima, domaćinima i eto, što se tiče fino je ovdje kod nas u Glamoču. Ljudi koji su odlučili to da rade i čvrsto to prihvatili, mogu da žive od toga i da obezbijede svojoj porodici egzistenciju i solidan, što kažu, i pošten život. Može se živjeti ko hoće da radi, ali u svakom poslu mora se raditi. I u firmama ljudi rade po 7-8 sati, da u svojim štalama i u kućama rade isto toliko vremena da posvete poslu, imali bi isto toliko, čak možda i više. U Glamoču sa okolinom zastupljeno je oko 2000 krupne stoke preživara goveda, kako registrovanih u farmama, tako i u privatnim domaćinstvima. Ovaca je oko 12.000, ističe nam Perduh, koji je i sam stočar. Svoje prijatelje Tice obiđe često, znaju posle napornog dana zapjevati kako bi umor lakše prošao. Da život na selu ima smisla potvrdila nam je i Biljana, jedino žensko u kući Tica, koja obavlja sve poslove u domaćinstvu. I kako ističe, nije joj teško. Jedno vrijeme živjela je u Banja Luci, ali se vratila u Glamočko polje. Danas je srećna žena. Budem iskrena, sve ove godine što sam ja živjela u Banja Luci, ja sam prva imala pogrešnu sliku o ljudima, povratnicima, o, ne mogu reći, životu na selu, jer sam kao dijete živjela na selu i znam šta je i kako je. Ali o povratnicima konkretno sam imala pogrešnu sliku. Mislila sam da je to kudikamo teže. Međutim, evo kažem, za ove dvije godine što sam ja ovdje, koliko sam ja mogla vidjeti, to nije tako kako ljudi misle. Situacija za povratničke porodice u Glamočkom kraju sada je, kako kažu, dosta bolja. Organizovan je otkup mlijeka, posticaji su redovni, a godinama unazad uradilo se dosta na putnoj i elektroinfrastrukturi, čime je povratak kudikamo lakši.